U logovima aplikacije na kojoj radimo primijetili smo da iz nekog čudnog razloga dropamo frameove iako cijelu business logiku radimo na background threadu, a na main threadu samo crtamo po UI-u, kao što bi trebali. Evo jednog primjera. Što će se dogoditi kada korisnik klikne refresh gumb? Ako ste odgovorili da će se dogoditi network on main thread exception, u pravu ste. Iako imamo subscribe on background thread, to nije dovoljno. Subscribe on operator govori samo na kojem threadu će se proces subscribanja izvršiti, ali ne i na kojem će se eventi slati. Bitan je zapravo on next, a on next se poziva u on click listeneru od view-a koji svoje evente javlja na main threadu. Najgori dio ovog problema je što aplikacija neće puknuti kao u mojem primjeru, nego će jednostavno se business logika izvršavati na background threadu i doći će do dropanja frameova ili trzavih animacija. Uzroci ovog problema mogu biti razni, kao što je nedovoljno poznavanje kako RxJava interno radi ili korištenje nekog library-a koji zanemari thread na kojem je njegov API pozvan i vrati svoj response na main threadu. Tako da nema nekog univerzalnog rješenja i mi smo znali da nećemo pronaći univerzalno rješenje za taj problem, nego smo htjeli dati našoj aplikaciji svojstvo da se ona sama požali kada se tako nešto dogodi. Kada kažem sama požali, mislim na to da u debug buildovima jednostavno pukne, da što prije to ulovimo, a u release buildovima da se samo to izlogira u UI. Išli smo sa pretpostavkom da ako se želimo prebaciti na main thread, da trenutno onda ne želimo biti na main threadu. To smo mogli vrlo lagano riješiti sa Compose operatorom, gdje bi samo prije prebacivanja na main thread bi provjerili na kojem smo trenutno threadu i puknuli ili logirali šta već trebamo u tom slučaju, ali nismo htjeli dodatni overhead operatora, nismo htjeli to ručno raditi kroz cijelu aplikaciju i nismo se htjeli sjetiti toga u budućnosti i dodavati ručno kroz cijelu aplikaciju i tako dalje. Tako da htjeli smo imati što manji impact na trenutni projekt, tako da smo samo zavrepali postojeći main thread scheduler, napravili kao, ajmo reći, svoj i u njemu odradili tu logiku logiranja ili bacanja, trutovanja exceptiona. Pošto koristimo dependency injection, samo smo swapali taj trenutni main thread scheduler za svoj i to se propagiralo kroz cijelu aplikaciju i u cijeloj aplikaciji smo koristili to bez da smo išta morali ručno raditi i bez da ćemo isto morati u budućnosti raditi. Kada smo to isprobali, radilo je u većini slučajeva dobro, ali smo u nekim slučajevima imali neke false pozitive, to jest, iako smo bili na background threadu, naš main thread scheduler je pucao, javljao je da smo na main threadu. Uz malo debugiranja RxJave, otkrili smo da veliku ulogu igra pozicija subscribe-ona i da ima najviše smisla staviti subscribe-on odmah prije subscribe-anja, to jest subscribe metode. To nam je riješilo problem false pozitiva, ali nećemo sada o tome u detalje. Ako želite saznati više o tome, pročitajte naš blog post, a ako nas gledate preko YouTube-a, bacite oko i novih par videa.